Jutros je u javnosti odjeknula vijest o smrti glumice Mire Furlan. Ova slavna glumica preminula je u 66. godini života, a kako Večernji list saznaje od izvora bliskih porodici, glumica je već duže vrijeme bolovala od virusa zapadnog Nila koji joj je prenio zaraženi komarac. Zbog teške bolesti posljednjih nekoliko mjeseci provela je u teškom stanju boreći se za život. Iako joj je u bolnici u SAD-u pružena najbolja moguća liječnička pomoć, bolest je nažalost bila jača. Virus zapadnog Nila jedan je od brojnih članova roda Flavivirus i spada u raznoliku skupinu virusa pod zajedničkim nazivom arbovirusi. Simptomi groznice su intenzivne glavobolje, ukočeni vrat, bol u mišićima, dezorientacija, ali i slabljenje i mučnina. Ovaj virus bio je u septembru 2018. prisutan i u Hrvatskoj, kada je od njega preminulo nekoliko ljudi, a u to se vrijeme pojavio i u Srbiji, Italiji, Grčkoj itd. Rođena u Zagrebu 7. septembra 1955. godine, ova pozorišna i televizijska glumica od 1991. godine živjela je i radila u Sjedinjenim Američkim Državama. Karijeru je počela graditi u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, a 80. godina postala je jedna od vodećih hrvatskih i jugoslovenskih filmskih glumica. Posebno se istaknula ulogama u filmovima Kiklop, U raljama života, kao i u filmu Ljepota poroka. U SAD-u je postigla svjetsku slavu ulogama u televizijskim serijama Babylon 5 i Izgubljeni. Ostvarila je više nego uspješnu karijeru kako u regionu, tako i u Americi, ali put do zvijezda nije bio nimalo lak. Naime, Mira Furlan je jedna od najpopularnijih glumica bivše Jugoslavije. Ostvarila je mnoge zapažene uloge, a važila je i za jedan od seks simbola ove generacije. U 1991. godine Mira se odselila u Ameriku gdje je otpočela potpuno novi život. Međutim, njenom putu do uspjeha prethodio je niz nesretnih događaja. Majka ju je preminula od raka kada je glumica imala samo 16 godina, što je za nju bio pretežak udarac zbog specifičnog odnosa koji su imale. Često su se svađale, a Mira ju je zatim pisala pokajnička pisma u kojima se izvinjavala. 1986. godine Mira je upoznala srpskog režisera Gorana Gajića, sa kojim je ubrzo otpočela vezu. Pošto je zbog ljubavi živjela na relaciji Beograd-Zagreb, hrvatski mediji su je početkom 90. godina optužile da se priklonila Srbiji i objavljivali tekstove u kojima su je nazivali izdajicom. Često je posjećivala psihijatra, zbog čega je također bila izložena osudama javnosti. Nakon što je dobila otkaz u Hrvatskom narodnom kazalištu, oduzet joj je i stan koji je naslijedila od bake, a dnevno je dobijala oko 50 prijetnji smrću. Mira i Goran su 1991. godine bili primorani da se odsele u Beograd, odakle su otišli u SAD. Milena Dravić dala im je svoje američke kontakte kako bi im pomogla da se snađu, a kako bi preživjela, Mira je najprije radila kao konobarica, zatim prodavačica i prevodilac. Vjenčali su se 93. a 98. godine dobili su sina kome su dali ime Marko Lav. Glumica nije razmišljala o povratku u domovinu jer se osjećala protjeranom sa ovih prostora. Iako je u Americi doživjela veliku slavu, svojevremeno je izjavila da je tamo veoma teško baviti se ovom profesijom jer glumce ponižavaju i tretiraju kao stoku i da zato ljudima kojima želi dobro nikada ne bi savjetovala da postanu glumci. Mira je uvijek bila i rado viđena gošća Sarajeva jer je bila protiv nacionalizma, rata, ljudske mržnje. Posebno je to istakla tokom gostovanja na 19. Sarajevo Film Festivalu kada je govorila i o razlozima svog odlaska u Sjedinjene Američke Države. Nekako smo živjeli nesvjesni svega toga i možda uvijek pomislim, možda je to naša krivica. Ne razumijem to, ne shvatam to. Pomislim da ne znam gdje sam živjela. Nisam znala ko su ti ljudi bili, ko su moji gledatelji bili i to je u neku ruku razlog zašto sam otišla. Nisam takva osoba, nisam mogla, kazala je tada Furlan.